I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent. I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it. Nikola Vlašić Niksi rođen je 4.10.1997. godine u Splitu. Njegov otac Joško Vlašić poznat je atletičar, desetobojac i trener te osvajač zlatne medalje 1993. godine na mediteranskim igrama u Kazablanci, a majka Venera bila je prvakinja u skijaškom trčanju bivše Jugoslavije. Nikolinu sestru sigurno ste već negdje vidjeli. Uspješna atletičarka Blanka Vlašić, hrvatska rekorderka u dvorani i na otvorenom, te dva puta svjetska prvakinja u skoku u vis. Kao što se već iz prvih rečenica može zaključiti, Nikola je odrastao u sportskoj obitelji, a sestra Blanka često je s njim igrala nogomet. Bodrio je i bio uz nju kroz njezinu profesionalnu karijeru, a istu podršku on sada dobiva i od nje. Da je Nikola kao i Blanka ponajviše projekt vlastitog im oca, to je svima jasno. Priča slična kao i u slučaju obitelji Kostelić. Otac Joško vrlo rano odlučio da će od Niksija pokušati napraviti profesionalnog nogometaša, a kada je to točno odlučio i zašto, poslušajte njegove riječi. 31. svibnja 2002. odlučio sam da Nikola ide u nogomet. Imao je 4,5 godine, ali realno počeli smo i prije toga. Već s godinu dana se vidjelo da je Niksi motoričko čudovište, komandos. Bio je nabijen i čvrst, s 3 godine već je skakao s visine od 2 metra i nastavljao je trk bez zastoja. Svaki motorički zadatak koji bi mu zadao, oduševljeno bi izvodio. On je s godinu ili dvije radio stvari koje su nezamislive za petogodišnjake. Odmah mi je bilo jasno da sam u ruke dobio nešto što ne pripada samo meni. Bio je ljuti natjecatelj i poraz nije bio u njegovom spoznanom repertoaru, rekao jednom prilikom Joško. Tražio sam savjete i od velikog Tomislava Ivića, a kasnije je Nikola individualno radio i sa Zoranom Vulićem. Nikola je projekt koji je pažljivije praćen od ostalih, zato jer sam ja najviše znao i ništa nisam prepustio slučaju. Nikola je do Hajduka došao potpuno obučen i spreman, ja sam napravio svoje, a na trenerima je da njegov potencijal razviju do kraja. Rekao je otac Joško. Sa 9 godina Nikola, znači 2006. godine, odlazi u NK Omladinac Vranjić i započinje svoju nogometnu priču. Tamo ostaje do 2009. godine, a već 2010. godine priključuje se mlađim Hajdukovim uzrastima. U prvu momčad Hajduka prebačen je u lipnju 2014. i već u prvom nastupu u dresu bijelih postigao je pogodak. U Hajduku se zadržao 3 sezone i odigrao 86 utakmica te postigao 11 golova za omiljeni klub. Zbog svoje dobre igre u dresu Hajduka uskoro je zadobio interes brojnih europskih velikana pa je 31.7.2017. zadnjeg dana ljetnog prelaznog roka potpisao petogodišnji ugovor s engleskim Evertonom. Nakon jedne sezone u Evertonu i odigranih 12 utakmica posuđuje ga CSKA iz Moskve koji je u lipnju 2019. godine i otkupio njegov ugovor. Vlašić je potpisao petogodišnji ugovor nakon transfera vrijednog 15 miliona eura, od kojeg je Hajduk također kasirao 2,2 miliona ili milijuna kako želite po klauzuli ugovoru sa Evertonom. Vlašić je do momenta snimanja ovog videa odigrao 40 utakmica u dresu CSKA iz Moskve i zabio 10 golova. Za hrvatsku nogometnu reprezentaciju počeo je igrati već u uzrastima U16, te je bio član svih daljnjih uzrasta hrvatskih reprezentacija. 2017. godine prvi je puta protiv Meksika zaigrao za A reprezentaciju Hrvatske. Nikola Vlašić je javnosti ostao zapažen nakon utakmice hrvatske reprezentacije poslije Slovačke u kvalifikacijama za Euro 2020. Osim što je postigao pogodak, bio je jedan od najboljih igrača utakmice. Niksi će u budućnosti definitivno biti jedan od vođa novih vatrenih. Iako bi po meni već sada trebao imati zacementirano mjesto u prvih 11, ono što je tata Vlašić izjavio u vezi motorike Niksija već od najmlađih dana možemo jako dobro vidjeti i danas na terenu. Jako čvrst u duelima, odlično gradi loptu,
tehnika, udarac, kreativnost, dribling, može na lijevo krilo, može na desno, može igrati desetku, što mu po meni najbolje leži, a Mali ima sve. Znači, odlično je startao u ovu sezonu u svom CSKA iz Moskve, iako Moskva bilježi ne baš najbolje rezultate, Niks je u 15 utakmica upisao 6 golova, 3 asistencije i sudjelovao je u akcijima kod 42% svih golova CSKA ove sezone. Kompletan je igrač sa 22 godine i samo nebo mu je granica. Ne znamo koliko dugo će se zadržati u CSKA, pošto je potpisao petogodišnji ugovor. Realno je očekivati pa barem 2 sezone. Mada, nikad se ne zna kad će neki gigant zagristi i ponuditi duplo više od ovoga što piše da mu je vrijednost po Transfermarktu. Jer realno, za tako dobrog i tako mladog igrača isplati se iskrcati i 50 milki. A s obzirom na motoriku koju posjeduje, vrlo vjerovatno će to biti opet netko od premier ligaških klubova. Iako moje mišljenje je da bi se u Bundesligi odlično snašao. Recimo u Dortmundu. Naravno, prije odlaska u nekog od velikana tipa Real City, Liverpool ili Juve. Mislim da dečko stvarno ima kapaciteta da ode jako, jako daleko. Vidjet ćemo, najbitnije je da ne poleti u oblake i da se dalje usavršava. Kad malo razmislim, stvarno ispada da je do sada Nikola Vlašić bio tretiran kao mlađi brat atletičarke Blanke, a sada odjednom Blanka je postala starija sestra nogometaša Nikole. Ekipa, hvala vam što ste gledali video do kraja, nadam se da vam se svidio, uživajte mi i vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!